Pozdrav youtuberi, Kukuruzna Tresnja ovdje, dobrodošli u danas novi klip. Danas ću da vam pokažem dopisivanje što sam imao sa ocem od klovnu bice. Poslao mi sinoć poruku ovdje na mom Instagram profilu. Nisam mogao da verujem, iznenadio me, iskreno da vam kažem. Posljednju osobu što sam očekivao da će mi pošalje poruku, to je otac od ovog glupog klovna. Ovo je još gore od njega, sad ću ovdje da vam pokažem, znači, to dopisivanje. Pre nego što vam pokažem dopisivanje, imam ovdje jedan poklon za vas, svi vi koji ste ljubitelji igrice Vikings War of Clans. Imam ovdje da podelim 200 zlatnih kojnica i besplatni štit, tako da ljudi kliknite u deskripciji na linkove, da skinete tu igricu besplatno i da dobijete 200 zlatnih kojnica i besplatni štit. Tako da ide jedna kratka reklama o njima i vraćamo se na ovo dopisivanje. Vikings War of Clans inspirisana je vrhunskim strateškim igricama i RPG igricama iz 90-ih godina koje smo svi obožavali. Ako želite ponovo doživjeti takvo iskustvo igranja igrica ili ipak samo saznati kako je to iskustvo, ova mobilna igrica vrhunske grafike je ono što vam treba. Ono što čini ovu igricu toliko posebnom i zabavnom jeste to što ima preko 20 miliona aktivnih igrača, gdje vam daje mogućnost da odaberete vaš vlastiti playstyle, gdje možete napraviti svoj sopstveni klan. Podržite moj kanal skidanjem igrice Viking War of Clans sa linkovima koji ću ostaviti u opisu ovog videa, dobijete igricu besplatno, 200 zlatnih kojnica i besplatni štit. Ako želite podržite moj kanal, ništa, samo kliknite u deskripciji na te linkove i dobit ćete besplatno te kojnice. Krećem ovdje sad da vam pokažem ovo dopisivanje i ove poruke što mi je slao otac od klovnu bice, znači, na Instagramu. Šalje on meni ovdje prvo poruku, znači, kao što vidite, odmah možete da skontate o kako se to osobi radi, znači, ko će normalan da pošalje nekoj osobi koga ne poznaje, da mu napiše samo to je jako nekulturno i toj osobi verovatno fali, treba mu neka pomoć sa strane. Ja sam tu pokušao da ostanem normalan i da održim dopisivanje na neki viši nivo, napisao sam da izvolite. On je meni napisao, tebe moj sin prati. Ovo kad mi je napisao, ja sam bio jako srećan, zato što mi se javljaju tako neki roditelji na Facebooku i na Instagramu, napiše mi tako, moj sin te prati, moja čerka te prati, smešno ti klipovi. I ja sam tu njemu posle napisao, stvarno, kao što vidite, bio sam jako srećan, hvala mu puno, da pogodim, želi da ga pozdravim u klipu. Bukvalno kad mi se javljaju ti roditelji, oni mi kažu da njihova deca žele da ih pozdravim u klipu. On je meni ovdje odgovorio, na Instagramu u story da ga reklamiraš, a može u klipu post da ga reklamiraš YouTube kanal sa trikovima. Ovo mi je zvučilo jako agresivna poruka kad sam je pročitao i bio sam malo ovako u šoku u trenutku, ali nisam odmah počeo da sumnjam i ja sam mu tu odgovorio i dalje, pokušao sam da bude nekulturno ovo dopisivanje. Kako mu se zove kanal, nije mi problem da ga reklamiram, kakve trikove snima sa loptom kao Jota Freestyle. Znači, pitao sam, htio sam da vidimo o kojim trikovima se radi, bukvalno današnje deca snimaju tako trikove sa loptom kao što radi Jetta Freestyle. On je meni napisao, ne sa fitkit spinnerima. Ja ovdje nisam skonto iz prve šta ovdje piše, mislio sam da se radi nešto o fit, nešto vežbanje, pošto je to isto popularno, da se treneri, da se snima tako teretani. Ja sam mu to napisao, šta je to, prvi put čujem. On mi je napisao, ono što se vrti snima trikove, sa njima baš je zanimljiv, reklamiraj ga svuda i pozdravi ga. Znači, ovo je bila druga agresivna poruka što sam osjetio ovako i osjetio sam se malo neprijatno. Ja sam mu to opet, znači, htio sam da završam polako sa dopisivanjem i htio sam da mu kažem samo, ajde daj link da ostavim u klipu da ga reklamiram. Napisao sam mu, dao, dobro, daj mi link kanala i kako se on zove, i onda mi je poslao ovaj link. Poslao mi je link da ide na ovog glupog klovna, znači, što ulazi ovdje u stan, i ja tu nisam mogao da verujem. Znači, gledao sam ovako telefon, rekao sam sebi, da li je ovo moguće, da li je ovo neki bug, neki, ne znam ni ja što se ovdje dešava, i napisao sam samo znak pitanja. Znači, nisam mogao da verujem da mi je poslao ovaj link. On me tu napisao, to mu je kanal Scary Scary Sub. Nisam znao baš ovdje šta to znači, što mi je napisao. Ovom glupom klovnu da reklamiram, ko je bre to, htio sam da vidim s kim se to dopisam, o čemu se ovdje radi. On mi je napisao ovdje, pa i sad ovo, mom sinu tako, doći ću ti u stan. Znači, odmah sa ovom porukom možete shvatiti da se ovdje radi o ocu klovnu bice. Vi mene zajebavate, šta ste vi njemu, htio sam da vidim, da potvrdim da li je njegov otac. I napisao mi u sljedećoj poruku, ja sam njemu otac, rekao mi je da si mu uzeo silver baton, to da vratiš nazad. Znači on misli sada da ja trebam da vratim moj silver play button što sam zaradio krvavim radom, da dam glupo klonu silver play button. Moj button da mu vratim, jedinu stvar koju ću da mu vratim to je da ga strpam u zatvora sve ove godine što me smara. Znači napisao sam iskreno to što osjećam u duši. On je meni napisao samo vratim, ovdje je počeo nekako da me manipuliše, da pokuša da me ubedi. Vaš sin je psihopata, a i vi niste daleko od toga, ajde čao. On mi ovdje napisao izvini se, vidite kako ovdje je počeo da preti nekako, izvini se, ajde beži bre mrš, idite duvajte balone. Ovdje kad sam napisao u vezi balona, ovdje se vidjelo da je nekako, kao da su svi ti klovnovi povezani sa tim balonima, kao da im to mnogo znači. Nemoj balone da mi diraš, ući ću ti u stan, znači, stvarno ne razumem. Ja sam ovdje napisao pa uđi, trne mi jaje više, šta ste mi sve pokupili, ja više o vama ne snimam, radite što hoćete, znači stvarno. Kada budu ulazio više neću im da snimam, da ih reklamiram te gluposti. On mi je ovdje napisao samo na kraju ući ću ti sutra i tu se završio, znači ljudi dopisivanje, tako da ovdje sada pazim san, uključio sam ove špijunske kamere, nadam se neće dođe ovaj glupi klovan s njegovim ocem da mi uzimaju ovdje silver play button, znači ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem da mi se javio njegov otac i da traži da reklamiram ovog glupog klovna na svim mojim društvenim mrežama. Znači ja stvarno ne razumijem. Ne razumijem u kako sam se ja tu neku šehtu umešao. Tako da ljudi ništa, to je to. Ako bude neke novosti, ako slučajno ovaj njegov otac bude dolazio da uzima ovdje, da pokušava da uzme silver play button, ja ću ovdje imati uključene špijunske kamere, tako da ako se nešto desi, obavestit ću vas, snimit ću klip. Tako da ništa, to je to. To je to što se tiče ovog dopisivanja. Ako bude nekih novosti u vezi ovih glupih klovnova što me smaraju, snimit ću u klipu, tako da ništa. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Vidimo se u neki drugi.